godinu iza nas obilježili su naši najmlađi. Izgradili smo nogometni kamp Jadran Poreč koji mislimo proširiti s dodatnim terenima. Nakon popularnog igrališta na gradskom kupalištu uredili smo još jedno, ono na plaži Materada Sjever. Izgradili smo novi vrtić u Žbandaju za 70-ak djece, a uskoro krećemo i s obnovom zgrade gornjeg vrtića. Naravno, kao grad djece i najmlađi grad u Istri, planiramo izgradnju 2 nova vrtića kako bi svako dijete imalo svoje mjesto. Ali nismo zaboravili i ostale generacije. Poreč je napokon dobio javni prijevoz koji želimo proširiti na druge dijelove grada. Nastavili smo podržavati naše umirovljenike, njihove udruge, sufinancirati dopunsko zdravstveno osiguranje i davati dodatke na mirovinu onima s malim prihodima. Sada planiramo proširiti dom za starije i nemoćne za dodatnih 40-ak mjesta. Nakon što se puno godina o tome pričalo, mi smo realizirali centar za posjetitelje La Mula de Parenzo, legendu našeg grada i našu neslužbenu himnu koju želimo dodatno popularizirati. Također, europskim novcima Istarska županija izgradila je sustav navodnjavanja Červar Porad Bašarinka za 90-ak malih i velikih poljoprivrednika, trenutno najveći takav projekt u Hrvatskoj. Kao i uvijek, bili smo aktivni i u izgradnji cesta. Obnovljena je cesta Lako Parens, a nastavljena izgradnja međuzaobilaznice koja će rasteretiti ulicu Mate Vlašića. Nastavit ćemo i s brojnim manjim, ali jednako vrijednim komunalnim investicijama u svim našim mjesnim odborima za jednaki razvoj sela i grada. I za kraj planiramo urediti Trg Marafor i Romaničku kuću u samom srcu staroga grada za Poreč koji volimo i koji bajka gre naprijed.